Oni su veliki jer pomažu malima. Budite i vi. Pridružite se humanitarnoj inicijativi građana Veliki za male i stavite osmijeh na dječja lica. Pronađite nas na Facebooku, grupa Veliki za male. Voze se posljednji kilometri humanitarne akcije za zdrav život malih. 8 je sati i 45 minuta, nedjelja, 2. lipnja. Biciklisti i motoristi voze 500 km kroz 24 sata u sklopu humanitarne akcije za odjel pedijatrije KBC-a Osijek. Pratili smo ih i tijekom jučerašnjeg poslijepodneva, a sada idemo telefonskim putem ponovno do biciklista Zvonimira Lendića. Zvonimire, dobrodošao u program Radio Baranje. Reci nam gdje se nalazite, kako je protekla vožnja i noć. Trenutno se nalazimo u Vinkovcima, stali smo na doručak nekome i večera, jel? Noćas je bilo poprilično hladno, bilo je negdje oko 8 stupnjeva, međutim, evo, ljudi stvarno čak i za sada neki iznenađujući, ali ne pokazujući ni znake umora, niti nekog posebnog napora, ono, žele što prije krenuti dalje put Vukovara i Osijeka i završiti s ovom akcijom. Smatram da je bilo sve i više nego uspješno. Kvarova nekih nismo imali posebnih. Neko od gore nas je vjerojatno i gledao i poremetio sve i one prognoze koje su bile najavljene o kiši. Znači, kap kiše nas nije nigdje uhvatila. Trebalo bi zahvaliti i policiju koja je svoj posao u pratnji odradila vrhunski. Nigdje nikakvih problema, evo, sve je proteklo u najboljem redu i jedino, evo, kažem, ovdje kod mene osobno umor uzima svoj danak, ali evo, kažem, neki ljudi kao da su se sad probudili i jedva čekaju krenuti dalje. Ostalo vam je još 50 km, idete još samo u Vukovar i onda vas čekamo u Osijeku iza 12 sati. Točno, evo, nadamo se da ćemo imati lijep doček u Osijeku i da će nas do kraja pratiti ovako lijepo vrijeme, tako da iza 12 sati nadamo se da se vidimo. Hvala ti, Zvonimire, na ovom razgovoru. Molim te, pronađi mi nekog od biciklista tko bi htio reći svoje dojmove o ovoj vožnji koja je iza vas ovih 440 km. Samo malo, imamo, evo, Ivan Jarić, Vukovarac, evo sad ću ti on reći. Ajde. Halo, Bog, dobar dan. Halo, dobar dan, tko je s nama? Ivan Jarić iz Vukovara, znači predsjednik biciklističkog kluba Vukovar. Dojmovi vožnje, dojmovi su jako dobri, znači jako istrpljujuće, ali eto, kad je humanitarna svrha u pitanju, znači nije uopće problem čak i toliki put prevaliti u komadu. Ekipa je odlična, stvarno vrijeme nas je poslužilo s obzirom kako smo kad smo krenuli i kakva je kiša bila. Sve je super ispalo za sada. Evo. Jeste umorni? Naravno da sam umoran. Poprilično, ali držimo se. Evo, tamo noć je prošla, znači skoro kao da smo spavali. Sretnih vam onda ovih ostalih 50 km i vidimo se u Osijeku. Hvala lijepo, ajde, Bog. Oni su veliki jer pomažu malima. Budite i vi. Pridružite se humanitarnoj inicijativi građana Veliki za male i stavite osmijeh na dječja lica. Pronađite nas na Facebooku, grupa Veliki za male.